Dobar dan. Danas ćemo raditi jednu proceduru koja će crtati nebodere, rijeke na Kvarneru. Koristit ćemo FMS logo i započinjemo odmah rad tako da otvorimo uređivač za uređivanje teksta ili Windows Microsoft FMS logo. Dakle, kad se otvori uređivač teksta, imamo najprije rezervirane riječi to i end. Napisat ćemo našu prvu proceduru koju ćemo nazvati neboderi. Neboderi će biti procedura koja crta nebodere iz trenutačne pozicije kornjače. Kako su neboderi prikazani u našem primjeru kao obični pravokutnici, možemo započeti pisati prvu repeat i dovoljno je napisati dva, jer ćemo dva puta zapravo dobiti jedan lik kao što su recimo vješala ili obrnuto slovo L. Dakle, repeat dva, otvorim uglatu zagradu, neka neboder prvi bude 100, i nakon toga će se kornjač okrenuti za 90 stupnjeva, te će ići naprijed za recimo 30. I opet će se okrenuti za 90 stupnjeva. Idemo raditi drugi neboder. Možemo selektirati ili označiti, kopirati sa Ctrl-C i prilijepiti sa Ctrl-V. Dakle, u trenutnoj poziciji, ako napravimo novi neboder, biti će to neboder koji će biti recimo 90 visine, a nešto će biti širi, neka bude 40. Međutim, problem je ukoliko to ponovimo, znači ukoliko pokrenemo neboderi, onda ćemo imati dva nebodera nacrtana na istom mjestu. Znači, kad se završi prvi, moramo pomaknuti kornjaču, mi ćemo micati u desno, što znači da ćemo imati penup, RT90 i FD za onoliko koliko smo imali ovaj FD. To je, znači, 30. 30, imat ćemo okret za 90 i pen down. Ukoliko je to za prvi neboder tako, onda je naravno i za drugi neboder moramo napraviti pomak. Pomak je identičan, sličan, međutim, naravno, umjesto FD30 će biti FD40. Mijenjamo 40. Možda je sada vrijeme da isprobamo naš neboder. Dakle, neboderi. To su znači dva nebodera koja će biti u nizu. Ulazimo u commander i ulazimo u liniju upisa komandi ili instrukcija i izvršimo našu proceduru neboderi. Kao što vidimo, prvi neboder je visok, viši od drugog, drugi je nešto širi. Možemo ih ostaviti spojeno, međutim sada možemo malo odvojiti sljedeći neboder. Dakle, odvojiti, možemo ga odvojiti onoliko koliko smo imali pomicanje za prvi neboder. Uredimo sve, idemo u uređivač teksta. Dakle, rekli smo da ćemo se pomaknuti za ovoliko, uzmemo jednostavno već gotovu liniju i stavimo je kao pomak za crtanje, znači, sljedećeg nebodera. Neka sljedeći neboder bude najveći. Repeat 2. Kopiramo. I rekli smo da će biti neboder najveći, neka bude, ako je prvi bio 100, neka ovaj bude 150. 150. I neka bude iste širine kao što je, ajde, nećemo iste, idemo ga staviti malo uži, 30. Dakle, imali smo jedan pomak u poziciju ovog repita i tu će se ponoviti neboder koji je viši. Naravno, opet slijedi pomak za crtanje sljedećeg nebodera.
Idemo PNAPFD, naravno ulazimo u poziciju tako da se pomičemo sa FD30. Tako da bi ovo bilo sasvim u redu. I napravit ćemo sada još jedan najmanji, ali najširi neboder koji će se postaviti možda odmah uz ovaj veliki neboder. Znači najniži neboder neka bude 50, evo 50 ćemo staviti, 50, ali će biti širok 60. Idemo isprobati da vidimo što smo do sada napravili. Datoteka, spremi, izađi. Pozvat ćemo nebodere, ali ćemo prije toga staviti CS. Izvršimo i dobili smo 4 nebodera. Meni se ne sviđa ovdje ovaj dio gdje je spojen neboder, ipak ćemo ga malo odvojiti. Znači ulazimo i dodajemo još jedan razmak. Ulazimo u uređivač teksta. Dodajemo ovdje jedan razmak, to je ovo. Dakle, prije samog crtanja, nakon ovog nebodera od 150, prije samog crtanja i prije pomaka, idemo još za neki pomak, Ctrl-C, Ctrl-V, za neki pomak neka bude samo 5, da se ne odvaja previše. To je znači to i sad bih još jedan neboder napravio. Što znači da dodajemo još jedan repeat. Selektiramo Ctrl-C, Ctrl-V. Ali će taj neboder ovako biti spojen sa zadnjim što mi se ne sviđa, pa ću ga i njemu staviti odmak od ovih 5. Otprilike ovako. Ako je zadnji neboder bio 50, neka ovaj bude 70. I neka bude, ajde, neka bude pravokutni, točno, ne pravokutni, nego kvadratni, znači 70. Idemo isprobati našu proceduru. Datoteka, spremi izrazi, CS. I vidimo da imamo tu grešku. Dakle, zaboravili smo nakon ovog napraviti još jedan pomak, očito. I kad programiramo, ne možemo ili teško je odmah na pamet sve napraviti, što znači da je normalna pojava, pojava nekakve greške koju moramo ispraviti. Uvijek treba pokretati procedure, pokretati trenutno stanje našeg programa kako bismo vidjeli je li potrebno negdje intervenirati. Da vidimo gdje smo mi to pogriješili, znači prije ovog samog zadnjeg nebodera smo se trebali malo pomaknuti više, znači za čitavu širinu ovog nebodera. Idemo u redi sve, pozovemo uređivač teksta ili editor. Znači prije samog crtanja zadnjeg ovog kvadrata nebodera, mi smo se trebali pomaknuti ne za 5, nego smo se trebali pomaknuti daleko više. Ukoliko ne znate za koliko ste se pomakli, jednostavno idite, eksperimentirate. Dodajte umjesto 5.50, odlazimo iz editora, uređujemo i vidimo da se nismo još dovoljno pomakli. I to je kod loga česta pojava, da, pogotovo kod složenih crteža, da cijelo vrijeme kontrolirate što nisam dobro napravio. Ja ću ovdje staviti zadnji neboder, neka bude 70 udaljen. I to bi bilo to. Dakle, to su naši nebodere koji smo isprogramirali. Bez ikakvih mogućnosti definiranja veličine samih nebodera. Veličinu samih nebodera možemo riješiti na poseban način uvođenjem nove komande, o čemu ćemo govoriti u nastavku ovog videa. Naravno, prije nego što završimo priču, idemo spremiti kompletan program, iako se ovaj program sastoji samo od jedne procedure, međutim treba spremati. Spremi kao i pojavljuje se naš poznati
dijaloški prozor u kome mi određujemo gdje ćemo spremiti. Ajde, idemo spremiti u dokumente, jer je to najpametnije, znači najpametnije na svom osobnom računalu spremati sve dokumente tamo gdje Windows 10 i predlaže, ili bilo koji Windows predlaže, jer na kraju krajeva sve te posebne mape, specijalne mape kao što slika, video zapisi i slične, glazba, imaju određene atribute ili određena stanja koja su prilagođena tim datotekama koje koristimo ili koje arhiviramo, spremamo u tu određenu tematsku mapu. Dakle, dokumenti je općenito, ukoliko spremamo slike, spremimo ih ipak tamo gdje on predlaže, video zapisi tamo gdje Windows predlaže itd. itd. Idemo sada, znači, nadjenuti naziv našeg logo programa. Naravno, ja ću ga nazvati Grad Rijeka, jer ćemo nastaviti dalje raditi na ovom projektu. Grad Rijeka 2020. Idemo, prijestolnica kulture. Ovdje još mi nedostaje prijestolnica. Znači, kliknemo između J i S i dodamo prijestolnica kulture. Nije potrebno stavljati .lgo, jer će FMS logo sam staviti ovaj nastavak .lgo kako bismo mogli prepoznati kojoj vrsti datoteka pripada ovo što spremamo. I još jedna napomena. Logo programi su obični TXT programi, znači vrlo jednostavni TXT programi koje možemo otvarati čak u bilo kom pregledu, u bilo kom editoru teksta, običnom editoru teksta kao što je to Notepad ili blog za pisanje ili bilo koji drugi. Naravno, u Wordu ga također možemo otvoriti ukoliko nam je to potrebno. Završimo posao sa spremi. Sad imamo u našoj mapi, imamo znači program koji smo dodali, Grad Rijeka 2020, prijestolnica kulture. Hvala na pažnji.